Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u drugu emisiju Naša zemlja, naša budućnost. Serijal u kojem predstavljamo razvojne potencijale Vukovarsko-srijemske županije te strateške projekte čijom realizacijom će se ti potencijali i ostvariti. Vrijedni šumski resurs Slavonije, hrastovo drvo, uskoro bi konačno moglo postati svojevrsni pokretač gospodarskog rasta hrvatskog istoka. U fazi izgradnje je drvno-tehnološki centar Slavonski hrast. Projekt vrijedan 25 milijuna kuna koji će omogućiti svim drvoprerađivačima jednake uvjete za inovacije, razvoj i istraživanje. Sve to doprinijeti bi trebalo jačanju drvne industrije na ovom području i finalizaciji drvne sirovine. A kako bi buduće generacije imale podlogu i u znanju, u Vinkovcima je otvoren dislocirani stručni studij drvne tehnologije. Neke od aktivnosti koje se rade kako bi se unaprijedio drvni sektor najprije ćemo pogledati u reportaži kolegice Helene Kostić. Nakon toga vraćamo se razgovoru u studio. Šiška je smještena u općini Štitar, znači područje od posebne državne skrbi, i mi smo sa Centrom kompetencija napravili program i aplicirali na ovu mjeru koju ste pomenuli, i kroz taj dio smo dobili znači sušarske kapacitete da izgradimo još 160 kubika. Dobili smo da nabavimo silos za piljevinu i kupili smo još 2 stroja koji su u tehnološkom jednom slijedu ka izradi finalnog proizvoda koje možemo ponuditi na tržište. Od 1.350.000 kuna ova tvrtka drvne industrije dobila je 50% bespovratnih sredstava za stvaranje polufinalnih proizvoda iz programa ruralnog razvoja. Radi se o polufinalnom proizvodu, znači osušenom, ishoblanom i skrojenom na točne dimenzije, gdje pojedini proizvođači koji rade gotove proizvode od nas naručuju te dijelove u našoj hrastovini koju znamo da je najcjenjenija u Europi, znači hrast iz Spačvanskog bazena. U okviru projekta tvrtka Šiška nabavila je tračnu pilu, stroj za blananje, silo sa ciklonom za skladištenje piljevine te montažne sušionice za drvo. Sve to s ciljem modernizacije proizvodnje u preradi drva, jer svjesni su da bez kvalitetne tehnologije i vođenja procesa sušenja gotovo da ne mogu prodati svoj proizvod na tržištu. Mi smo jako zadovoljni, tu smo poduplali naše sušarske kapacitete, tu imamo mi stare naše komore u koje smo isto ugradili elektroniku novu, znači vođenje naše je da složimo elemente hrasta, da ih zaštitimo čela i ukucamo početnu, u stvari ne ukucavamo mi, nego se izmjeri sondama početna vlaga i režim se automatski određuje. Znači, greška ljudskog faktora je minimalna, svedena na nulu. Koji je kapacitet sušara? Sušare su, znači, jedna komora je punjenje 85 kubika i druga je 85 kubika, znači
u jednom punjenju 170 kubika elemenata možemo staviti unutra. Sve što je ova tvrtka uspjela realizirati zahvaljujući novcu iz programa ruralnog razvoja uvelike ih gura dalje. I to je jedan predkorak gdje bi naša sljedeća faza bi bila lijepljene ploče, znači od masivnog hrasta i jasena. U svrhu? Pa u svrhu finalnih proizvoda, u svrhu izrade, ne znam, kuhinja, namještaja, vitrina i svega ostalog. Svi polugotovi proizvodi ove tvrtke nastaju od hrasta lužnjaka, čije trupce dobivaju od Hrvatskih šuma uz potpisani godišnji ugovor. Na godinu ova tvrtka preradi 4,5 tisuća kubnih metara drva uz dodatne 2,5 tisuće koje nabave na licitacijama, što je godišnje ukupno 7 tisuća kubnih metara drvne mase. Nije nam dovoljno, to je negdje naših 60% potreba, međutim radimo mi i uslužni prorez drugih znači proizvođača koji imaju ugovor sa Hrvatskim šumama, a nemaju pilane. Onda za njih radimo prorez, izradu elemenata, sušenje i sve ostalo. Znači pokušavamo taj naš kapacitet koji imamo negdje minimalno 80 do 85% iskoristiti. Prihod, ali i troškovi ove tvrtke ranije su bili puno veći, kaže Mijo, jer radili su dužice za barik bačve, specijalno izrađene od najkvalitetnijeg drva koje vinari koriste za dozrijevanje vina. Nismo u mogućnosti unazad zadnjih 5 godina raditi taj proizvod jer ne možemo kupiti trupce hrasta lužnjaka FA2 koji je potreban za taj proizvod. Ali smo se znači orijentirali na ovaj dio pilanske prerade i negdje naš sada ukupan prihod se kreće od 12 do 13 milijuna kuna godišnje. Mijo Čošković je karijeru u drvnoj industriji započeo još za vrijeme Domovinskog rata, u vremenu kada se radilo na procesu mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Ranije je, kaže, radio u sistemu lužnjaka i vinkovačke spačve, a 1992. godine je otvorio svoju prvu privatnu tvrtku za preradu drva u Cerni. Nakon nekoliko godina vratio se u Štitar. Ovdje sam kupio ovo zemljište na kojem sada stojimo. I polako sam gradio firmu koja evo sada ima negdje oko 5000 kvadrata natkrivenog prostora sa strojevima, koja zapošljava 35 djelatnika i gdje smo prisutni na tržištu. Znači od dana osnivanja žiro račun nam nikada nije bio blokiran. Nikada se mi nismo razbacivali, ne znam ja, i hvalili nekakvim velikim rezultatima, ali sve u sistemu onoga što možemo i što zaradimo, tako smo se i ponašali. U budućnosti se polažu nade u edukaciju mladih i obrazovanih ljudi kojih kronično nedostaje u ovoj gospodarskoj djelatnosti. Sretni smo kad nađemo mlade ljude, šta znači kad nađemo radnike koji su zainteresirani da rade, da ih obučimo, ovdje smo sretni. Međutim, nema, nažalost, naše ovo mjesto se prepolovilo. Od nekada 2400 stanovnika, danas ih ne znam da li ima 1500, 1600. U ostvarenju dobrih poslovnih rezultata Šiški, kao i drugim tvrtkama drvne industrije, pomaže Centar kompetencija Vukovarsko-srijemske županije. Osnovan s ciljem jačanja inovacijskog potencijala gospodarstva najistočnije županije te usklađivanja istraživačko-razvojnih strateških planova s potrebama gospodarstva, djelujući u javnom interesu. Mislim da drvna industrija Vukovarsko-srijemske županije ima jako dobru perspektivu koja se zasniva na kvalitetnoj sirovini koju imamo u spačvanskom bazenu, znači hrasta lužnjaka, koja se zasniva na ovome što ste rekli. Ja sam dugo godina jedan od osnivača našeg drvnog klastera i inicijative koju smo pokrenuli da dobijemo centar kompetencija za slavonski hrast, u stvari iz spačvanskog bazena, gdje radimo proizvodne kapacitete i pogone gdje će se studenti moći educirati, jer evo kao što šira javnost zna, ove godine smo uspjeli dovesti Šumarski fakultet, drvno-tehnološki odsjek u Vinkovce, tako da naši mladi
mladi ljudi imaju mogućnost studiranja i razvijanja svojih znanja mimo onoga što mogu naučiti kod nas u proizvodnim pogonima, znači i na samom fakultetu. Drvoprerađivači ovoga kraja čekaju otvorenje drvno-tehnološkog centra Slavonski hrast u Gradištu, koji bi uz studij drvne tehnologije u Vinkovcima trebao biti okosnica rada i napretka mladih u proizvodnji i preradi drva. Uz lokalnu i regionalnu samoupravu na ideji otvaranja ovakvog jednog centra radili su i predstavnici drvnog klastera Vukovarsko-srijemske županije, na čijem je čelu u funkciji zamjenika predsjednika ovaj štitarski drvoprerađivač. Zahvaljujući njima, studentima će na raspolaganju biti prototipna radiona za stvaranje poluproizvoda od drva koje bi potom ponudili lokalnim drvoprerađivačima. Od listopada prošle godine intenzivno se radi na izgradnji drvno-tehnološkog centra Slavonski hrast u Gradištu, inače strateškom projektu Vukovarsko-srijemske županije. Građevinski radnici poprilično su napravili posla. U dinamiku izvođenja radova na izgradnji centra uvjerio se i prvi čovjek županije. Plan za završetak izgradnje centra je proljeće iduće godine, rok je do ožujka 2021. godine. Prema sadašnjoj dinamici sve skupa mislim da bi se mogle objekte završiti i prije roka. Dakle, do kraja godine bi trebalo negdje oko 90% radova biti završeni. Obzirom da se cijeli taj proces gradnje sastoji od više objekata, dakle upravne zgrade, proizvodne hale za kondicioniranje, sušionice, kotlovnice i deponije. Još i ostale te dvije zadnje stvari, znači kotlovnice i deponije, koje su još u nekoj početnoj fazi, sve ostale u fazi završnog radova. Misija i cilj u radu drvnog centra Slavonski hrast bit će uvezivanje struke i industrije, simbioza kroz praktičan dio, nadogradnja znanja i iskustva u preradi drva. Ovo je više predviđeno za mlade inženjere, kao što jer smo otvorili fakultet u Vinkovcima, za mlade poduzetnike, start-upove koji bi trebalo biti njihov pokretač, to jest otvoriti firmu i krenuti nešto sa nekim proizvodima kako bi mogli razvijati što više struke, znači da približimo struku i znanost sirovini. Te da bi vrijednu drvnu sirovinu koja raste na ovome području Hrvatske iskoristili u vlastitu korist te pretvorili u proizvode visoke dodane vrijednosti, istaknuo je Faletar uz napomenu da ne izvozimo sirovinu i poluproizvod. Na jednoj od sjednica Županijske skupštine 2016. godine osnovan je Centar kompetencija za istraživanje i razvoj s ciljem povezivanja gospodarstva i znanosti. Stvaranje dodane vrijednosti zahvaljujući prirodnim potencijalima misija je ustroja ovoga centra koji je unazad 2 godine za korisnike u drvnom sektoru s područja županije osigurao više od 30 milijuna kuna potpora. Ojačat će lanci vrijednosti šumarstva i drvne industrije i to putem provedbe projekata. Netom završeni projekt Rosewood dobio je svoj nastavak. Rosewood 4.0, europska mreža regija za održivo korištenje šumske sirovine spremna za digitalizaciju. Ono što je izuzetno bitno je da okupljamo stručnjake iz lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije na europskoj i na svjetskoj razini. Nakon ove 2 godine prvog projekta, evo sad smo dobili priliku da još 2 godine nastavljamo s ovim aktivnostima. Naglasak je na pametno korištenje drvne sirovine u kontekstu da od lokalne sirovine najveću korist mora imati lokalno stanovništvo i lokalno gospodarstvo. U projekt financiranom iz Obzora 2020. programa Europske unije za istraživanje i inovacije sudjeluje 21 partner iz 18 europskih zemalja, iz Njemačke, Belgije, Finske, Hrvatske, Italije, Portugala i mnogih drugih. Prvoj međunarodnoj radionici nazočili su stručnjaci iz lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije. Među njima Hrvatski šumarski institut, istraživački razvoj za nizinske šume. Provođenje svih tih projekata je vrlo važno za Vukovarsko-srijemsku županiju, ovo područje naše Slavonije, jer donosimo jednu dodatnu vrijednost, skupljamo nova znanja i iskustva i primjere dobre prakse koje možemo evo i kod nas primijeniti. I baš zato će Centar kompetencija kroz spomenuti projekt raditi na digitalizaciji, prenositi nova znanja i ideje te obučiti praktičare. Ciljani dionici su vlasnici šuma, izvođači šumarskih radova, šumarska industrija, drvoprerađivačka industrija i drugi iz cjelokupnog lanca vrijednosti. Kao glavni centar za jugoistočnu Europu te jedan od 5 europskih centara za održivo korištenje drva, Centar kompetencija će koordinirati aktivnosti, upravljati
upravljati članstvom, organizirati događanja te koordinirati partnere centra. Centar kompetencija kao voditelj Centra za jugoistočnu Europu, odnosno jedan od 5 europskih centara za održivo korištenje drva, u rujnu je ponovno okupio stručnjake iz cjelokupnog lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije. Virtualno je bilo prisutno više od 20 stručnjaka iz cijele Europe, a fizički 12 stručnjaka iz Hrvatske. I danas konkretno razmatramo primjere dobre prakse iz cijele Europske unije koji bi se mogli implementirati ovdje kod nas za jačanje našeg lanca vrijednosti s naglaskom na digitalizaciju. Znači IKT usluge koje bi mogle omogućiti na našem području održivije i pametnije korištenje naše vrijedne šumske sirovine. Točnije 300 primjera dobre prakse, a itekako važan dio radionice bio je upravo razvoj inovativnih digitalnih rješenja. Jedan od primjera kako možemo pomoći, jer mi recimo znamo da oni puno drva bacaju koje je dobro i tu recimo možemo u iskoristivosti sa radnim senzorima, optičkim prepoznavanjem drveta, kvalitete drveta, iskoristivosti drveta i tako. Na razne načine možemo pomoći, evo samo je bitno da se udružimo i da krenemo raditi. Inače, radionica je jedna od aktivnosti projekta Rosewood 4.0, europska mreža regija za održivo korištenje šumske sirovine spremna za digitalizaciju. Njegov konačni cilj je učinkovito prenošenje znanja unutar i između regija pomoću modernih alata kao što su digitalne platforme ili alati za digitalne treninge. S obzirom na veliku vrijednost naše šumske sirovine koja je na području Vukovarsko-srijemske županije, našeg spačvanskog bazena i našeg slavonskog hrasta, moramo našim poduzetnicima stvoriti uvjete i dati im nova znanja i nove tehnologije kako bismo mogli još veću dodanu vrijednost ostvariti, ali sa okolišno prihvatljivim znanjima i okolišno prihvatljivim tehnologijama. Ovom je radionicom obilježeno 3 godine djelovanja Centra kompetencija kao i 10 godina postojanja drvnog klastera Slavonski hrast. Važnost ove radionice vidljiva je i u tome da je ona organizirana u okviru 13. međunarodne znanstvene konferencije WoodEMA 2020. koja se ove godine trebala u potpunosti održati u Vinkovcima, no zbog epidemiološke situacije prebačena je online. Tema održivost drvne industrije u današnjoj globalizaciji. I ta naša međunarodna znanstvena konferencija i ova Rosewood radionica su prepoznati od strane Europske komisije kao službeni događaj u okviru obilježavanja EU zelenog tjedna Europske komisije za 2020. godinu, gdje je dakle Centar kompetencija partner Europske komisije u obilježavanju EU zelenog tjedna 2020. godine pod nazivom Novi početak za ljude i prirodu. Time je na europskoj razini prepoznata važnost rada Centra kompetencija. Još će biti organiziranih radionica jer su, kako je rečeno, znanja i iskustva koje se steknu na istima ključna za pripremu i provedbu budućih projekata u sektoru šumarstva i drvne industrije. Izgradnjom poučne staze Virovi i Lože završena je prva faza izgradnje velikog projekta Vrata spačvanskog bazena u Otoku. Riječ je o zajedničkom projektu Otočke razvojne agencije i javne ustanove za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima Vukovarsko-srijemske županije, u okviru koje je u izgradnji i bioekološki centar. Njegova izgradnja je započeta 2019. godine. Dakle, mi kao javna ustanova smo tu ideju prezentirali gradu Otoku koji je prihvatio taj projekat i na neki način samim tim činom prihvaćanja našli smo dobrog partnera koji je objeručke prihvatio taj projekt i mi smo dakle dogovorili se da taj projekt kandidiramo za sredstva Europske unije i to smo učinili. Budući da se Europska unija aktivno zalaže za čuvanje i zaštitu okoliša u svim zemljama članicama, Svjetska je banka u sklopu projekta integracije Europske unije Natura 2000 posredstvom Ministarstva zaštite okoliša i prirode dala zeleno svjetlo i 25 milijuna kuna za izgradnju ovoga projekta, koji bi svoja vrata na zadovoljstvo građana Otoka, Županije Vukovarsko-srijemske, ali i budućih turista zaljubljenika u prirodu trebao otvoriti u travnju 2021. godine. To je bioekološki centar, prvenstveno će služiti za edukacijske svrhe, učeničke i druge populacije zainteresirane ljubitelje prirode, a također vrlo značajni dio i sadržaj tog posla će biti
turistička valorizacija Spačvanskog bazena. Dakle, ljudi koji imaju interes za posjetiti ovaj Spačvanski bazen sa svim ljepotama koje on u sebi krije, moći će ovdje u samom objektu i prenoćiti, dakle boraviti i imat će i restoran koji će isto biti u funkciji, dakle koji jedan kompletan aranžman će biti u pitanju. Projektom je predviđeno stavljanje u funkciju Virova kao zaštićenog krajolika, Virgrada kao arheološkog srednjovjekovnog nalazišta, Loža kao zaštićenog šumskog posebnog rezervata, te oko 100 hektara zaštićene šume s najvrijednijim primjercima hrasta lužnjaka, poput ove 160 godina stare kraljice. Promoviramo zaštitu prirode i sve ono što je interesantno u području Vukovarsko-srijemske županije, a kao najinteresantnije područje u Vukovarsko-srijemskoj županiji Spačvanski bazen, koji je Natura 2000 područje, prostire se na površini od 42.000 hektara i u tom području se nalazi niz malih rječica, nalazi se hrastova šuma. Taj kompleks hrastove šume je najveći u Europi kao takve cjeline. Nakon završene gimnazije u Vukovaru za Mateja nije bilo dvojbe. Preddiplomski stručni studij drvne tehnologije Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i to upravo u Vinkovcima bio je njegov prvi i jedini izbor. Nije mi daleko, nije težak i mislim da ga mogu završiti. Što očekuješ od ovog fakulteta? Pa učenje i naučiti nešto novo. A baš poput Mateja i Ante se odlučio za studij drvne tehnologije u rodnom gradu. Upisao sam ovaj fakultet zato što je odlična prilika koja se otvara u mom gradu i očekujem nova znanja i naravno nastavak školovanja dalje u Zagrebu. Stručni studij upisala su 34 studenta koji će u 3 godine u 6 semestara steći status stručnog prvostupnika drvne tehnologije. 23.7. smo imali prvi upisni krug, 18.9. drugi upisni krug i ovo je rezultat tog napora i truda. 34 upisana studenta s područja Slavonije, dio pola iz gospodarstva, dio je maturanata 2000-2001 godište, znači pola je nekakav omjer studenata i ljudi koji su već u gospodarstvu. Drvna tehnologija i šumarstvo jedna su od 2 strateška područja u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Neophodno je ulaganje u ljudske potencijale, rečeno je na prijemu, stoga je preddiplomski stručni studij drvne tehnologije bio i više nego potreban na ovome području. Drvni sektor ima veliku potrebu za visokoobrazovnim stručnjacima, tako da veliki broj stručnih prvostupnika drvne tehnologije ima osigurano mjesto na tržištu rada. Jednako tako, završetkom studija, prvostupnici imaju mogućnost nastavka studiranja na nekom od diplomskih ili specijalističkih studija Šumarskog fakulteta u Zagrebu. Na dvodnevnoj edukaciji u okviru projekta Razvoj i provedba stručne prakse na studijima Šumarskog fakulteta naglasak je bio na stručnoj praksi i važnosti mentoriranja. Mi kao srednjoškolska ustanova imamo 20-godišnje iskustvo u tom dijelu i pozvani smo kao gosti da ukažemo na važnost mentoriranja, na važnost podrške i roditelja i učenika i cijelog okruženja u ovom procesu. Ova praksa koja sada s ovim projektom se promovira je jako bitna da budući studenti, nadam se da sam ja mogao tako, bilo bi dobro da duže vremena možemo provesti u firmi sa konkretnim zadacima i kako bi mogli približiti struku i praksu prije nego što završimo fakultet i postanemo inženjeri. Ciljna skupina su i nastavnici, čije će unapređenje kompetencija mentoriranja omogućiti i bolje povezivanje s mentorima iz gospodarstva. Projektom će biti obuhvaćeno 55 nastavnika s fakulteta i 4 sudionika iz stručnih službi fakulteta. Glavni je cilj projekta omogućiti studentima stjecanje znanja i vještina još tijekom studija programima stručne prakse. Prije nego što počnu raditi, susretnu sa određenim situacijama, problemima, načinima rješavanja problema koje će zapravo sutra u svom poslu raditi. Zbog toga mislimo da je vrlo važno da oni steknu to iskustvo, jer kad vi o nečemu studentu pričate, to je sasvim
nešto drugo u odnosu kad student zaista nekakvu situaciju u stvarnom, realnom poslu i iskusi. Namjera je da tijekom provedbe projekta više od 50% svih studenata Šumarskog fakulteta sudjeluje u nekom od oblika stručne prakse. Riječ je o 404 studenta. Svrha prakse je da student već tijekom studija stekne ma kako kratko, ali ipak nekakvo radno iskustvo. Krajnji su korisnici i projektni partneri je najmanje 25 mentora iz različitih tvrtki. Njima sudjelovanje u projektu omogućava daljnje usavršavanje, ali i sudjelovanje u edukaciji budućih stručnjaka koji će biti bitno spremni za uključivanje na tržište rada. Stvorene su pretpostavke, već niz godina radimo, pripremamo. Evo sada vidimo da su sva infrastruktura od europskih projekata, izgradnja centra, izgradnja, dogradnja škole srednje kao škola inovacija, fakultet, otvaranje fakulteta drvno-prerađivačkog ovdje iz Zagreba u Vinkovcima i budući šumarstva, poljoprivrednog fakulteta iz Osijeka, fakulteta automatike i informatike. Od iduće godine stvoreni su svi uvjeti da se razvija naš proizvod, naš potencijal, drvni sektor, naš kvalitetno drvo, da konačno proizvodimo finalni proizvod ovdje na našem području. Ne samo sirovina, nego poluproizvodi, nego finalni proizvodi. To je dodana vrijednost, to su nova radna mjesta. Evo, veseli me to što će to početi ostvarivati i uz decentralizaciju Hrvatskih šuma doćemo do toga da ovdje ostaje mladost, ostaje radna mjesta. O razvoju drvnog sektora i boljem iskorištavanju šumskih resursa, time i o potencijalima razvoja Vukovarsko-srijemske županije nastavljamo razgovarati u studiju sa našim gostima. S nama je gospodin Josip Faletar, predsjednik drvnog klastera Slavonski hrast. Lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodin Ivan Ambrož, direktor Centra kompetencija Vinkovci. Lijep pozdrav i vama. Pozdrav i vama i vašim gledateljima. I s nama je Antonija Marković, vlasnik drvoprerađivačke tvrtke s područja Vukovarsko-srijemske županije, konkretno iz Gunje. Lijep pozdrav i vama. Pozdrav i vama i gledateljima također. Evo, za sam početak, gospodine Faletar, još 2010. godine na inicijativu župana Bože Galića osnovan je drvni klaster Slavonski hrast. On ne okuplja samo drvoprerađivača, okuplja i ostale dionike koji sudjeluju u razvoju drvnog sektora. Pa evo, koji je bio cilj njegovog osnivanja? Drvni klaster je osnovan 2010. godine. Cilj župana i nas koji smo se udružili je da ojačamo drvni sektor. To jest da približimo struku i znanost sirovini koja ovdje raste. To je naš zlatni slavonski hrast koji već non stop pričamo o tome i razgovaramo, koji je prirodno bogatstvo koje se može iskoristiti kako bi stvorili proizvode što više dodane vrijednosti i zaposlili što više ljudi sa ovoga područja. I mislim da tu ima još dosta prostora u razvoju. Kada se evo krenulo sa osnivanjem drvnog klastera Slavonski hrast, očito da ste tada i detektirali neke probleme. Što je bio najveći problem? Naš najveći problem je koji smo mi pokušali i još uvijek pokušavamo da taj hrast i sirovina koja se proizvede na ovom području da se preradi u našoj županiji i da se ne izvozi iz županije i da na taj način zaposlimo ljude iz ovog područja. Gospodine Ambrož, drvni klaster Slavonski hrast zapravo ima jedan cilj, a to je, dakle, kao što je rekao gospodin Faletar, tu kvalitetnu sirovinu pretvoriti u visoku dodanu vrijednost. Mi zapravo godinama svjedočimo tom paradoksu da smo kraj koji je bogat šumskom sirovinom, međutim u isto vrijeme bilježimo i veliki odljev te sirovine. Kako evo preokrenuti te trendove? Da, kako je predsjednik Faletar i rekao, upravo je to bio i razlog osnivanja drvnog klastera koji je evo prošle godine navršio i 10 godina postojanja i gdje smo zajedno sa našim centrom kompetencija sudjelovali i u partnerstvu sa Europskom komisijom upravo u okviru obilježavanja EU zelenog tjedna prošle godine. Znači sve ono što predstavlja drvni klaster i sve što predstavlja centar kompetencija treba reći da je prepoznato i na europskoj razini. I ove naše inicijative da želimo biti dodana vrijednost prirodnom potencijalu koji postoji
na našem području, upravo sa znanjima i tehnologijama koje su okolišno prihvatljive, su široko prihvaćene, baš kao i naš slavonski hrast koji ima strašan dobar renome kao sirovina. Ono što mi pokušavamo je da ne budemo samo poznati po sirovini i da ne budemo sirovinska baza nekim drugim regijama i nekim drugim zemljama, nego da mi budemo ti gdje će postojati znanja i tehnologije za proizvode visokog stupnja finalizacije i visoke dodane vrijednosti. Gospodine Marković, vi ste drvoprerađivač. Koliko dugo se bavite tim poslom? Ja osobno se bavim ovim poslom zadnjih 8-9 godina. Gotovo onoliko koliko evo i postoji drvni klaster, recimo. Pa recimo to tako, da. Dakle, 8 ili 9 godina, a inače tvrtka postoji nešto duže. Preuzeo sam je od oca u tom trenutku sa 3 zaposlena. Danas imamo 28 zaposlenih. Rastemo, pokazujemo na taj način da se može, a uz potporu i klastera u smislu dovođenja i znanja i ajmo reći, novih postrojenja, novih tehnologija uz potporu klastera i uz potporu, nadam se, jednog dana i politike u smislu ostanka sirovine na ovom području. Mislim da ćemo moći ići još dodatno gore u smislu broja zaposlenih. Koliko je vama drvni klaster, da tako kažem, olakšao poslovanje? Drvni klaster je olakšao dosta protok informacija. Ono razdoblje prije nego što sam se ja osobno uključio u klaster, bilo je dosta teško doći i do nekih informacija. Doduše, tad još nismo bili ni u Europskoj uniji, nije bilo ni, možda i nije bilo toliko informacija. Preko drvnog klastera moguće doći do informacija i oko fondova i sada recimo sa stručnim studijem koji se otvorio u Vinkovcima. Bit će sigurno puno lakše naći i kvalificiranu radnu snagu, a to je sve puno lakše u suradnji sa drvnim klasterom. Nakon onih velikih poplava u Županjskoj Posavini mnoge su obitelji, pogotovo mlade, koje su odlučile otići i više se ne vratiti. Vi ste ipak ostali, pokrenuli ste taj svoj posao, odnosno naslijedili ga od oca, kako kažete. Što vas je motiviralo za ostanak? Iskreno, ja nikad nisam imao motiv za otići. Tu sam možda nešto drugačiji od ostalih mladih na ovom našem području, jer uvijek mi je razmišljanje bilo ako se svi pokupimo i odemo, što će se dogoditi s ovim prostorom tu. Recimo da sam i lokal patriot po tom pitanju, pa zbog toga imam nekakvu svijest da se može. Može se uspjeti i ovdje. Možda je ovdje kod nas nešto teže uspjeti nego što je to vani, ali na nama je da sad u ovom razdoblju stvorimo uvjete da budućim mladim generacijama bude lakše uspjeti ovdje nego vani. Može se uspjeti u Hrvatskoj i u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali očito i u Gunji, za koju će evo mnogi reći da je to mjesto gdje se i autobusi okreću. Da. Za sad ću reći samo toliko da može se. Mislim da svojim primjerom to i pokazujem. A sigurno da što bude više ovakvih inicijativa kao što je klaster, ne nužno isključivo na području drvne industrije, nego i za druge grane gospodarstva, to će sigurno biti više uspješnih priča i iz Gunje i iz drugih područja. Rekli ste imate 28 zaposlenih. Što konkretno radite? Čime se konkretno bavite? Bavimo se preradom hrasta, prvenstveno hrasta, dakle 95% proizvodnje otpada na hrast. Radimo elemente, radimo jednim dijelom parket i tu bi se dotakao ove priče o finalizaciji koju smo govorili. Kad sam preuzeo tvrtku, tad smo radili isključivo piljenu dasku i nikakav stupanj dorade poslije toga. Sa garancijom nekakvom da proizvođač može dobiti sirovinu ukoliko proizvede finalni proizvod, bi bilo puno lakše, da tako kažem, nagovoriti proizvođače da se bave finalnim proizvodom. Ja sam u tom smjeru krenuo, još uvijek nisam osigurao preko Hrvatskih šuma
dostatnu količinu sirovine, ali to je recimo još jedan smjer na kojem očekujem da će i klaster poraditi. Nadam se suradnji Hrvatskih šuma po tom pitanju. Jednostavno, kad bi proizvođač znao sigurno da će dobiti dostatnu količinu sirovine ukoliko krene u finalizaciju, tad mislim da bi bilo puno više zainteresiranih za taj smjer proizvodnje. Gospodine Ambroš i gospodine Faletar, evo čuli smo jedna pozitivna priča jednog mladog čovjeka s ovih prostora koji je uspio u svom poslu, ali evo kada govorimo o tim problemima s kojima se on susreće, o problemu nedostatku sirovine, kako riješiti taj problem? Upravo uspješnost i drvnog klastera Slavonski hrast i županijske tvrtke Centar kompetencija se mjeri time koliko su naši poduzetnici zadovoljni sa poduzetničkim potpornim institucijama koje funkcioniraju i koje su njima potpora. Mene jako veseli, evo ovdje je i Antonio sa svojim primjerom dobre prakse. U prilogu smo vidjeli i gospodina Miju Ćoškovića, gdje jednostavno uspijevamo našim poduzetnicima pomoći da ostvare dizanje kvalitete svojih poslovnih procesa, dizanje kvalitete svoje tehnologije i da uvode nove proizvode u smjeru finalizacije. Jer mi, nažalost, na našem području još uvijek relativno mali broj visokih finalista. U najvišem razredu finalizacije 8 prema metodologiji Hrvatskih šuma imamo svega 6 pravnih subjekata na području Vukovarsko-srijemske županije. To raste i to kontinuirano mijenjamo. Između ostalog i ovaj naš dislocirani studij drvne tehnologije i kontinuirana edukacija kadrova gdje sada Centar kompetencije sa Šumarskim fakultetom i Drvodjelsko-tehničkom školom također će provoditi jedan projekt gdje će se ići čak i u vrtiće, osnovne škole po našim općinama i gradovima, gdje će se raditi popularizacija šumarstva i drvne industrije. Dakle, naša drvna industrija ima problem sa radnom snagom i na poduzetničkim potpornim institucijama je taj izazov da mi mobiliziramo i postojeće kadrove, ali isto tako i one koji će dolaziti izvana ovdje raditi. I mobilizirati mlade i da upisuju drvodjelsko-tehničke škole, pa potom i fakultete. O tome ćemo nešto kasnije. Gospodine Faletar, evo samo da zaključimo ovu priču oko nedostatka sirovine, kako taj problem riješiti. Vidite, ja sam razmišljanja da treba staviti u principu sve nekako na zdrave noge i na zdrave osnove. Mi ne možemo očekivati da nama netko tu sirovinu dodijeli i garantira. Već treba staviti jednu kvalitetnu utakmicu tržišnu i kvalitetnu raspodjelu na način da se iz te sirovine stvori nekakva što veća vrijednost i što više ljudi zaposli. Mi smo iz tog razloga, evo kako su već je spomenuto, doveli i studij iz Zagreba ovdje i Drvodjelsko-tehnička škola naša u kojoj idu 3 razreda i Drvno-tehnološki centar. To su stvari kao klaster i kao županija koje možemo napraviti da mi stvorimo stručnjake u ovom području sa znanjem kako bi mogli i ulagati i razvijati se. Kad mi stvorimo u struku i kad stvorimo nekakvo znanje na ovom području i finalni proizvod koji je visoke dodane vrijednosti, koji ima dobru kalkulaciju i ima prolaz na tržištu europskom i tamo gdje svi žele prodati proizvod, onda je jako teško da će vam neko sirovinu uzeti. Ako vi niste kvalitetni, ako razmišljate o tome kako vam neko treba dodijeliti sirovinu, kako vam treba neko nešto pokloniti, onda vi se ne ulažete energiju u znanje i u razvoj, već i ulažete u energiju kako negdje da vam neko nekakvim, ajmo reći, administrativnim načinom osigura sirovinu. Treba staviti, između nas treba stvoriti jednu kvalitetnu tržišnu utakmicu kroz Drvno-tehnološki centar gdje mladi trebaju se razvijati i stvarati kvalitetne kadrove i kvalitetne firme. Jer ako imamo kvalitetne firme i kvalitetan proizvod, onda će nam i drvni sektor ovdje biti dobar. Znači, najprije visoka finalizacija, a onda i dostatna sirovina. Kada govorimo o Drvno-tehnološkom centru, vi ste ga malo čas spomenuli, on se gradi u Gradištu. Koliko će on doprinijeti svemu tome, jer godinama, evo kao što smo čuli cijelo ovo vrijeme, problema postoji s finalizacijom proizvoda, pa i sa nedovoljnim marketingom, sa brendiranjem. Koliko će te trendove uspjeti preokrenuti Drvno-tehnološki centar? Ja sam uvjeren da će to značajno pridonijeti, jer evo, kad uzmete
ima neki mladi čovjek koji završi fakultet ili završi drvodjelsko-tehničku školu ili radi u Spačvi pa sad smatra da već tamo na nekoj liniji koji radi da već prerastao taj dio i smatra da bi možda mogao nešto krenuti sam raditi, to je odličan početak za mlade ljude. Znači, ne mora on odlučiti sad reći ja ću dati otkaz u Spačvi ili ne znam, ja moram se zadužiti, nekakav velike sredstva uložiti u proizvodnju, u tvornicu u kojoj ću početi raditi nešto, nekakav proizvod, već jednostavno uz svu logistiku drvno-tehnološkog centra, od sušenja strojeva, od administrativnih stvari, pomoći kroz otvaranja firme, to su nekakve stvari koje drvno-tehnološki centar treba biti logistika za mladog čovjeka koji kaže vidi, stvorila mi se prilika da ja mogu neku ideju imam i želim razviti neki proizvod. Ja imam gdje to započeti bez velikih ulaganja i bez nekakvog velikog rizika. Je li on namijenjen DTC samo za te početnike, za start-upove ili i za postojeće drvoprerađivače? Najviše za start-upove, ali i za postojeće, za svu logistiku potrebnu koju je. Recimo Spačvi jednoj velikoj ili nekim većim firmama to neće toliko puno pridonijeti. Čak možda s druge strane inženjeri i stručnjaci iz Spačve će moći pomoći u razvoju drvno-tehnološkog centra i pomoći u tom dijelu. Ali prije svega, jer mi najviše kreće se od malih firmi, malih start-upova, a onda polako neko preraste u neku srednju pa veću firmu i na taj način se razvija. Jer kad čovjek ide na fakultet i ako nisi završio drvnu tehnologiju, već završio nešto drugo, ti vjerojatno želiš u svojoj struci raditi. Tako ako mi stvorimo dosta ljudi koji će završiti drvodjelsko-tehničku školu, koji će završiti fakultet drvne tehnologije, pokušat će u svakom slučaju, ako vide da ima potencijala, razvijati se u svom sektoru, a ne ići u neke druge ili odlaziti negdje iz Slavonije. Dakle, zapravo logistika cijela pomalo već postoji, možemo to tako reći, u budućnosti će to biti još drukčije. Postoji srednja drvodjelska škola, postoji studij drvne tehnologije, postojeći drvno-tehnološki centar. Imate li već sada možda neke povratne informacije, ima li zainteresiranih mladih koji bi željeli sve to koristiti? Mi prošle godine kad smo otvarali studij, ja sam se malo bojao koliko će biti zainteresiran. Evo, zadovoljan sam. Mislim da oko 34 studenta su upisala. Ono što je iznenađujuće i ponosan sam na to, Drvodjelsko-tehnička škola upisala je 3 razreda, što je za cijelu Hrvatsku jako pohvalno. S jedne strane, to vidi se da smo mi u principu, da smo mi u Vinkovcima i u našoj županiji srasli sa tim drvom i šumom, to jest da je to nekakva tradicija koja se nastavlja i da tako lako ne odustajemo. Ne očekujem ja od toga da će to sad doći do 5 razreda ili nešto više, ali velika stvar je to zadržati. Ako mi uspijemo zadržati 2-3 razreda srednje škole i zadržati studij koji će biti u kontinuitetu, svake godine upisana generacija, pa makar to bilo i sa 25-30 ljudi, ja vjerujem da će to biti uspjeh u drvnom sektoru u našoj županiji. Spomenuo sam učenike, znači u Rijeci vam upiše jedan student u koji je grad puno veći, u Varaždinu, u nekim drugim dijelovima Hrvatske jako malo. Ovdje su 3 razreda. To je jedan potencijal koji mi trebamo iskoristiti. Gospodine Ambroš, inicijator projekta je, kada govorimo o DTC-u, je drvni klaster Slavonski hrast, nositelj projekta je županija, a Centar kompetencija provodi ovaj projekt. Kako ste zadovoljni odvijanjem radova, u kojoj je to sad sve fazi? Moram reći da unatoč svim ovim izvanrednim okolnostima, čak i zimskim mjesecima, nije bilo nikakvog zaustavljanja radova, nije bilo zatvaranja gradilišta, no funkcioniramo ipak u izvanrednim okolnostima. Tako da je to bitno različito od one nekakve dinamike koja je bila na početku samog projekta. Olakotna okolnost je što je sve to, ako gledamo iz perspektive natječaja na koji smo se prijavili za financiranje, u nekakvim rokovima koji su prihvatljivi. Ono što je jako bitno reći je da sad u kontekstu i odgovora i Vukovarsko-srijemske županije Republike Hrvatske na sve ove izazove je nama jako bitno da ovaj drvno-tehnološki centar što prije uđe u punu funkciju, jer upravo to će biti pravi odgovor na ovu krizu koja je zahvatila u prvom redu naše gospodarstvenike. Kada se očekuje da će on ući u punu funkciju? Imate li neki vremenski rok? Pa mi se nadamo da će to biti prva polovica ove godine.
Međutim, tu je jako puno još posla, pogotovo što, kažem, u ovim izvanrednim okolnostima, u svim takvim kompleksnim projektima u kojima imate jako puno dionika, dovoljno je da samo jedna karika bude malo slabija pa da se rokovi prolongiraju. Međutim, ono što je jako bitno i što želim naglasiti, da je Drvno-tehnološki centar samo jedan od segmenata kako ste vi primijetili. Jer ovo što je i započelo sa županijskom tvrtkom Centar kompetencija, da gledamo kompletan lanac vrijednosti od stabla u šumi pa do finalnog proizvoda, uključujući veliki broj dionika od gospodarstva preko javnog sektora, znanstveno-istraživačkog sektora. Jednostavno želimo ispričati jednu dobru priču sinergije svih dionika. Mene jako veseli da evo ovdje i u studiju sa mnom je predstavnik velikih gospodarstvenika, gospodin Faletar, mala firma također Antonio, i upravo sinergija svih nas da svatko od nas bude dodana vrijednost šumi, dodana vrijednost Spačvanskog bazenu i na taj način možemo doći do tog toliko željenog finalnog proizvoda koji će biti dodana vrijednost, ali sa znanjima i tehnologijama koje su okolišno prihvatljive. Drvno-tehnološki centar projekt je koji će jačati taj inovacijski potencijal gospodarstva Vukovarsko-srijemske županije, a centar kompetencija upravo je i osnovan s tim ciljem da promiče te potencijale. Što konkretno radite u centru kompetencije? Evo sada trenutno u centru kompetencija, osim Drvno-tehnološkog centra, provodimo još 5 EU projekata, od kojih bi svakako volio naglasiti posebno 2, iako je nepravedno izostavljati možda i ostale. Ali izuzetno bitan projekt je projekt stručne prakse koji provodimo sa Šumarskim fakultetom, u okviru kojega će tijekom 4 godine biti kompletno financiran boravak studenata Šumarskog fakulteta u tvrtkama na stručnoj praksi. 404 studenta će iz cijele Republike Hrvatske boraviti u tvrtkama. Bit će educirano 55 mentora sa fakulteta i iz tvrtki za te aktivnosti i to je upravo na tragu onoga što Centar kompetencija i radi, a to je spajanje gospodarstva sa znanosti. Jesu li među tim studentima i ovi iz Vinkovaca sa studija drvne tehnologije? Svakako da računamo na njih i to je jedan veliki motiv i nama i svim ovim projektima koje smo prijavili, znači da postoji interes. Kako je predsjednik Faletar naglasio, mi smo prošle godine bili u situaciji da smo planirali upisati između 20 i 40 studenata, upisali smo 34. Tako da interes definitivno postoji. I još bih svakako htio naglasiti jedan projekt našeg drvnog klastera Slavonski hrast koji je baš nedavno odobren. Jačanje kapaciteta našeg klastera za popularizaciju STEM područja, konkretno šumarstva i drvne tehnologije. Na način da ćemo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u našim općinama i gradovima imati 50 interaktivnih, kreativnih radionica u vrtićima, osnovnim školama, srednjim školama o približavanju šumarstva i drvne tehnologije, odnosno pričanju o šumarstvu i drvnoj tehnologiji na zanimljiviji način koji je puno više od same daske i puno više od same pilane. Zašto je to važno znati od malih nogu? Pa zato što, evo, kako je predsjednik Faletar i napomenuo, svi mi živimo sa Spačvanskim bazenom i sa šumom. Ona je dio nas. Možda smo malo zaboravili na nekakve prave vrijednosti, možda smo malo, kako da kažem, prihvatili malo više stranog, malo više uvoznog, a zato nema stvarno potrebe. Imamo ovdje izuzetne vrijednosti, izuzetne prirodne potencijale i svatko od nas može biti dodana vrijednost u tom održivom ekosustavu. Idemo sad od tih najmlađih opet prema studentima. Gospodine Marković, drvni sektor ima već godinama tu veliku potrebu za visoko obrazovanim kadrovima. Vi ste se, pretpostavljam, također susreli s tim problemom u svom poslovanju. Da, u drvnom sektoru postoji ta potreba i zato su ovakvi projekti i ovakva suradnja i sa Šumarskim fakultetom i sa drugim obrazovnim institucijama izuzetno važne jer mislim da smo svjesni da se u Hrvatskoj razgovaralo o tome u nekom javnom prostoru da je potrebno povezati gospodarstvo sa obrazovanjem. Dakle, mi proizvodimo možda previše ekonomista, pravnika, ovoga onoga zašto na tržištu ne postoji potreba, a nemamo dovoljno onih kadrova za koje postoji potreba. I zbog toga je također bitno i ovaj projekt suradnja i sa osnovnim školama, pa čak i sa vrtićima, gdje će se potaknuti razmišljanje uopće djece u tom smjeru. Jer teško je nekoga ko ima 18-19 godina odjednom prelomiti i reći ti trebaš ići na taj fakultet, ako je on sebi kroz
čitavo djetinjstvo i mladost zacrtao nešto drugo. Ali poticanjem ovakvog razmišljanja od malih nogu bit će sigurno dovoljno interesa kod mladih budućih generacija da se obrazuju u ovom smjeru. I to će sigurno onda riješiti i problem u gospodarstvu sa nedostatkom obrazovane radne snage. Koliko ste vi konkretno imali problem sa pronalaskom visoko obrazovane radne snage? Ja konkretno nisam imao, ali sam svjestan da ću imati. Jer, rekao sam na početku, proizvodnja koju sam preuzeo je bila isključivo proizvodnja daske. Pa smo postupno prešli na elemente, pa onda kasnije još jednim dijelom i na parket. Tako da u smislu finalizacije proizvoda smo mi još uvijek u postupku rasta. Ali kad dođemo do tog finalnog proizvoda i kad dođemo do problema osmišljavanja novog proizvoda, nekog novog koncepta, tu sigurno da je potrebna visoko obrazovana radna snaga koja poznaje drvo, a koja također je dovoljno obrazovana u ovom tržišnom smjeru da zna što se s tim može napraviti, na koji način napraviti, kako je gospodin Faleta rekao, dobru kalkulaciju, da taj proizvod bude i prepoznat na tržištu, a opet i dovoljno vrednovan i da bude konkurentan. Idemo još samo se malo vratiti, na kraju smo emisije na Drvno-tehnološki centar. Ta izgradnja se zapravo sastoji od više objekata, pa da evo nekako možda približimo to gledateljima što će sve tamo taj objekt DTC-a sadržavati. Drvno-tehnološki centar ima sušionice za drvo, kotlovnicu, CNC obradni centar, 3D printer i ima dio istraživački za istraživanje i razvoj i dio ureda koji će biti potpora svim mladim ljudima koji žele se iskušati u tom poslu. I evo dakle da ponovimo, sve će to biti potpora svim onim mladim poduzetnicima koji žele se okušati u ovom sektoru. Tako je. Evo, kao što smo spomenuli od vrtića do dalje, nama je glavni cilj da pokušamo tu svijest usaditi u ljude od vrtića, osnovnih škola, srednjih škola. Još uvijek je nekakva mišljenja su ljudi kako se šuma bespotrebno sječe, kako se uništava ili nešto, ili u tom smislu, a to nije uopće tako. Svake godine treba jasno reći da više priraste šume nego što se posječe. Treba jasno reći da je drvo prirodno bogatstvo, da je drvo se ekološki materijal. Treba reći da je drvo CO2 neutralno, da znači koliko drvo dok raste, koliko apsorbira CO2, toliko u svom sagorijevanju otpusti CO2, da svaki proizvod koji se proizvede od drva, stol, stolica, nekakav regal, pod, vrata, kad se stavi u proizvod, mi na neki način uskladištimo CO2 i na taj način smo pozitivni gledano kroz CO2 i zagađenje okoliša. Mislim, to su ključne stvari koje treba reći i da onda usadimo svijest ljudi da kažu rađe ću opremiti studio, kuću sa nekakvim prirodnim drvnim materijalom, a ne opremati sa plastikom i sa nekakvim neprirodnim materijalom. Gospodin Ambroš, tu onda dolazimo i do teme promicanja i poticanja bioekonomije. Da. Koliko je zapravo važna cijela ta priča? Poprilično je važna s obzirom na evo i ovaj EU zeleni plan Europske komisije, gdje sad već smo u poziciji da nam je poprilično poznato što će se događati do 2030. pa i do 2050. Jednostavno traži se malo veća osviještenost čovjeka kao dijela ekosustava, ne na način da mi gledamo kako ekonomski iskoristiti nekakav prirodni potencijal, nego kako da mi sami budemo dodana vrijednost postojećem prirodnom potencijalu. Sve ove naše aktivnosti, svi ovi naši projekti uz uključenje i umrežavanje svih dionika lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije su fokusirani upravo na to da šumi dovedemo znanje, da šumi dovedemo tehnologiju i time budemo dodana vrijednost cijelom ekosustavu. A za to mislim da imamo i više nego dovoljno potencijala, iako često ne vjerujemo previše sami u sebe, ali ima puno primjera dobrih praksi i uz puno više pozitive i puno više pozitivnog komuniciranja možemo napraviti jako puno.
Evo, vi ste zapravo dali zaključak svojevrsni ove emisije. Gospodine Marković, evo na kraju da zaključimo. Na ovom području nalazi se najveća šuma hrasta lužnjaka u Europi, visoka kvalitetna sirovina. Je li po vama došlo i sazrelo vrijeme? Jesu li evo stvorene pretpostavke da tu sirovinu pretvorimo u tu visoku dodanu vrijednost? Apsolutno. Naravno da jeste. To i jeste i cilj, proklamirani cilj Hrvatskih šuma, također i drvnog klastera, pa i centra kompetencija koji je u suradnji u ovim projektima sa drvnim klasterom. To je na kraju krajeva cilj i gospodarstva jer je jednostavno logično proizvoditi kvalitetniji, skuplji proizvod i prodavati ga nego nekakav poluproizvod. U tome to nije lak korak, to nije jednostavan korak da gospodarstvo pređe sa poluproizvoda na finalnu proizvodnju, ali upravo zato trebamo imati ovakve inicijative da se pomogne gospodarstvenicima, prvenstveno manjima, da taj korak i naprave. Gospodine Faletar, evo i vas da čujemo za kraj. Kako sam rekao, sama svijest ljudi od vrtićke dobi do fakulteta i korištenje drvnih materijala, to ne može biti nekakva sila ili da se mora drvni materijal koristiti. Mi moramo stvoriti proizvode visoke dodane vrijednosti koji će biti kvalitetni, moderno dizajnirani i na kraju konkurentni kako bi čovjek htio kupiti proizvod prirodnog materijala, a ne nekakav neprirodni. Iz tog razloga naš cilj u našoj županiji je da se u budućnosti ovdje proizvodi ekološki, visoke dodane vrijednosti i da se ovdje ljudi zaposle sa ovog područja. Hvala vam lijepo svima na razgovoru i na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama za pozornost. Bila je ovo još jedna emisija Naša zemlja, naša budućnost. Ostanite svakako i dalje uz program Plave Vinkovačke televizije. Doviđenja.